Dobro večer, poštovani gledatelji. U Dnevniku, između ostalog, donosimo. Sjedinjene Američke Države ponovno napale položaje Hutista u Jemenu. Visoki predstavnik u BiH Christian Schmidt sastao se danas predsjednikom HDZ-a i HNS-a BiH Draganom Čovićem. Broj turista prošle godine rastao za 18% u odnosu na 2022. Provjerili smo je li to bio rezultat sustavnog rada ili splet povoljnih okolnosti. Iako je sezona, u Orašju se bilježi pad broja oboljelih osoba od gripe. Sjedinjene Američke Države ponovno su napale položaje Hutista u Jemenu kao odgovor na napade na brodove u Crvenom moru. Hutisti prijete odmazdom. Najnoviji napad, za koji je SAD rekao da mu je cilj bila radarska postaja, izveden je raketama Tomahawk s američkog razarača Carney. Hutisti su objavili kako je napadnut glavni grad Sana, a njegovi žitelji na društvenim su mrežama prijavili nekoliko eksplozija. Američki predsjednik Joe Biden nazvao je snage jemenskih Hutista terorističkom organizacijom. Zaprijetio im je novim udarom nastavili napadati komercijalne brodove u Crvenom moru. Bijela kuća priopćila je da Sjedinjene Američke Države ne žele rat s Jemenom, ali da neće oklijevati poduzeti daljnje korake. Diljem Jemena pod kontrolom Hutista održani su veliki prosvjedi uz povike smrt Americi, smrt Izraelu. U glavnome gradu Sani okupilo se od 1 do 1,5 milijuna ljudi kako bi izrazili potporu vodstvu pokreta. Međunarodno priznata jemenska vlada, koju podupire Saudijska Arabija, priopćila je da Hutisti snose odgovornost za uvlačenje Jemena u sukob. Zbog eskalacije oružanih sukoba u Crvenom moru porasle su cijene vozarina, a brodari u strahu preusmjeravaju brodove na dulju rutu oko rta Dobre Nade. Vozarine na putu od Šangaja do Europe jučer su porasle za više od 8%, što kriza bude dulje trajala i izazvat će više poremećaja u prekooceanskom prijevozu tereta diljem svijeta. Visoki predstavnik u BiH Christian Schmidt sastao se danas sa predsjednikom HDZ-a BiH Draganom Čovićem, s kojim je razgovarao o brojnim aktualnim političkim pitanjima. Sastankom s Čovićem Schmidt je nastavio intenzivne razgovore s političarima u BiH, a nakon sastanka visoki predstavnik je razgovor opisao kao konstruktivan. Konstruktivan razgovor s liderom HDZ-a BiH Draganom Čovićem o političkim događanjima u BiH i nužnim zakonima vezanim za EU prioritete s naglaskom na integritet izbornog procesa, vladavinu prava i omogućavanju BiH da na proljeće otpočne pregovore o članstvu u Europskoj uniji, priopćeno je iz Ureda visokog predstavnika. Godinama se traga za trajnim i kvalitetnim rješenjem po pitanju izbornog zakona u BiH. Međutim, cijela priča se u proteklih nekoliko tjedana ponovno aktualizirala, pa smo osvjedočili sastanku predstavnika HDZ-a BiH i stranaka Trojke, a sve češće se nagađa i o novoj mogućoj intervenciji visokog predstavnika Christiana Schmidta, barem u dijelu takozvanih tehničkih izmjena izbornog zakona. O svemu se sinoć govorilo i u našoj emisiji Fokus. Samo cjelovito rješenje po pitanju izbornog zakona u kojem bi se osigurao integritet izbornog procesa, ali i legitimno političko predstavljanje tri temeljna i ustavotvorna naroda, može osigurati dugoročnu političku stabilnost Bosni i Hercegovini. Usvajanje izbornog zakona na način koji bi omogućio svakom od tri konstitutivna naroda, prvom redu Hrvatima, da izaberu legitimne političke predstavnike u institucije koje su ustavom za to predviđene, u suprotnom redu predsjedništvu i domovi naroda. Uspjeh ovoga dogovora je zapravo test za uspjeh ne samo ove koalicije, već za uspjeh Bosne i Hercegovine. Pa ja bih rekao u velikoj mjeri test za ovaj njenu budućnost, u prvom redu evo, kao stabilne samodržave države, sutra možda članice Europske unije i NATO-a. Dakle, to je taj trenutak istine koji se odlaže dugo i predugo. Znamo da je ovih 28-29 godina popunjeno više pokušajima izigravanja tog izbornog zakona, u čemu su mnogi predaleko i otišli, previše su uspjeha na tom putu postigli. Evo, je redak
u tih 29 godina primer kretanja u drugom smeru i to baš od onih aktera koji su ranije doprinosili toj stranputici, su bili amandmani visokog predstavnika Šmita, koji su donekle poništili štetu koju je napravio jedan od njegovih predstavnika Wolfgang Petrić 20 godina ranije, ali moraju na kraju preuzeti i domaći politički akteri, pre svega oni koji pripadaju bošnjačkom narodu, moraju preuzeti na sebe političku odgovornost, pa i neki politički rizik i konačno pristupiti odgovorno i iskreno tim pregovorima. Predsjednik glavnog vijeća HNS-a istaknuo je emisiji kako ima puno protivnika bilo kakvog dogovora po ovom pitanju, što posebno stavlja velik pritisak na stranke Trojke, a njihovi predstavnici su, podsjetimo, nedavno razgovarali s predstavnicima HDZ-a oko reforme izbornog zakona. S obzirom da je snage koje se protive bilo kakvim promjenama po ovom pitanju, u prvom redu bošnjačkom korpusu, suviše su snažne, suviše je jaka ta takozvana duboka država koju je evo skoro 30 godina SDA stvarala sa svojim satelitima. Legitimno političko predstavljanje je temeljno načelo izbornog zakona i o tom načelu se ne može raspravljati. Može se raspravljati samo o modalitetima realizacije toga načela. Analitičar Milan Sitarski smatra kako će mnoge željene reforme, pa tako i ona oko izbornog zakona, otežati činjenica što se u ovoj godini održavaju lokalni izbori. Koliko god sam skeptičan prema mogućnostima velikog napretka do tada, mislim da ponovit ću, već sam to i rekao, samo ću jače podući. Utoliko više se uzdam u ostatak 10. mjeseca i ostatak 2024. godine, pa i u cijelu 2025. godinu, kao novu priliku koja će nas otvoriti za bliženje konsenzusu, ako ne i njegovom postizanju. No pitanje koliko je sve spreman čekati visoki predstavnik Kristijan Šmit, o čijoj se novoj intervenciji sve više govori, hoće li on dati neko opsežnije rješenje koje se ne odnosi samo na tehničke izmjene izbornog zakona. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH uradilo je analizu vanjsko-trgovinske razmjene BiH za razdoblje od 1. do 9. mjeseca prošle godine. U predstavljenoj analizi koju je na zadnjoj sjednici usvojilo i Vijeće ministara, navodi se da je ukupna robna razmjena u ovom razdoblju iznosila 33,42 milijarde konvertibilnih maraka. Vanjsko-trgovinski deficit tako je iznosio 8,11 milijardi. Glavne karakteristike vanjsko-trgovinske razmjene za 9 mjeseci 2023. godine u odnosu na isto razdoblje 2022. godine bile su pad ukupne vanjsko-trgovinske razmjene BiH za 3,69%, pad uvoza za 1,94%, pad izvoza za 6,44% te rast vanjsko-trgovinskog deficita za 6%. U istom razdoblju pokrivenost uvoza izvozom smanjena je za 2,93% i iznosila je 60,94%. Bosna i Hercegovina je u ovom razdoblju najviše izvozila električnu energiju u vrijednosti od 879,86 milijuna maraka, izoliranu žicu kabele u vrijednosti 512,30 milijuna maraka, željezne ili čelične konstrukcije u vrijednosti 458,50 milijuna maraka, te sjedala i njihove dijelove u vrijednosti od 437,37 milijuna maraka. Istodobno se najviše uvozila naftna ulja, osim sirovih u vrijednosti 1,78 milijardi maraka, putničke automobile u vrijednosti 818,40 milijuna maraka, lijekove ukupne vrijednosti 477,69 milijuna maraka, te kameni ugljen, birkete u vrijednosti 460,66 milijuna maraka. Izvoz u zemlje Europske unije u 9 mjeseci prošle godine iznosio je 9,31 milijardu maraka, što je 6,77% manje nego u istom razdoblju 2022. godine, dok je uvoz iznosio 12,17 milijardi maraka, što je 1,96% više u odnosu na isto razdoblje prethodne godine. Za razliku od izvoza, turizam je u prošloj godini bio pozitivan. Brojke kažu da je u prvih 11 mjeseci prošle godine u odnosu na 2022. porast turističkih posjeta iznosio 18%. Je li riječ o rezultatima sustavnog rada ili okolnosti koje su Bosne i Hercegovine išle na ruku? To najbolje znaju ljudi koji su godinama unutar turističkog sustava. Dvoznamenkasti uzlet turističkih posjeta i noćenja, gledajući samo razliku između protekle dvije godine, dobar rezultat. Koliko su zaslužne povoljne cijene ili još mnoga neotkrivena mjesta u BiH,
teško je empirijski dokazati, ali ono što je vidljivo su sve bolji nastupi na sajmovima i sve više suradnje u ovako administrativno podijeljenoj zemlji. Tu se treba prvenstveno osvrnuti na sajmove, pogotovo na sajmove koji su međunarodnog značaja, dakle sajmove koji su van granica Bosne i Hercegovine, gdje se u posljednje vrijeme Bosna i Hercegovina kao destinacija sve ozbiljnije i predstavlja se na zajedničkom štandu BiH, gdje mi imamo objedinjenu svu ponudu Bosne i Hercegovine, bilo da se radi o avanturizmu, kulturno-povijesnom, gastro, eno priči. Mnogi su ispoštovali svjetske standarde usluge, tako da i turističku priču najčešće naprijed vuče privatni sektor. Popularna mjesta poput Jahorine su lako prepoznatljiva, no njihova zadaća je što osim kongresnog turizma ponuditi kada nema snijega, bilo ljeti, bilo zimi. Ono što nama jeste želja da razvijemo taj ljetni turizam, pogotovo prema individualnim gostima. Tokom ovoga ljeta smo uspjeli da napravimo pješačke staze koje svi gosti mogu da konzumiraju bez obzira da li su ikada nalazili u šumi i šetali, tako da smo prilagodili taj dio za šetnju i za djecu i za odrasle i za starije naše goste. Međutim, još uvijek nedostaje dosta tog sadržaja. Olimpijski centar Jahorina je napravio tu i alpinski, planinski kostor, odnosno bob na šinama. Tako da je to zaista jedna lijepa atrakcija i koju dosta gostiju koristi. Međutim, sve su to neki sadržaji koji su još uvijek u povoju i nisu dovoljno infrastrukturno razvijeni u smislu da bi mogli da privučemo goste da borave tu više od 2-3 dana. Porast je i grupnih dolazaka kao i onih individualnih. Dio posjeta je objedinjen turama koje prolaze više zemalja takozvanog balkanskog područja ili više gradova BiH. Radi se na tome da turist ciljano ostane više dana u jednoj mikroregiji, za što je potrebno širenje ponude. Kvaliteta turističkih proizvoda se podiže, zato mislim da ukoliko BiH uspije diverzificirati svoju turističku ponudu, uključujući kulturno i prirodno nasljeđe, gastro ponudu, kao i aktivnosti na otvorenom, odnosno ako predstavi to na pravi način ciljanim tržištima, svakako može privući različite profile turista, što na koncu može rezultirati održivim turističkim sektorom. Usmjerenje bi svakako bilo na aktivno praćenje trendova u turizmu i prilagodba ponude prema potrebama i interesima. Dvije najbrže rastuće grane u turizmu trenutno u svijetu su cikloturizam i bird watching. Bosna i Hercegovina kao destinacija, Hercegovina kao regija, pogotovo uz naše Hutovo blato, pa onda uz Buško jezero, i to mi možemo ponuditi kombinaciju takvih dvih grana turizma, gdje bi onda ponudili jedinstven turistički proizvod za ovo područje. Priča o radnoj snazi ni kod nas nije drugačija nego u primjerice Hrvatskoj. Nedostatak radne snage koči podizanje kvalitetne usluge, te će poslodavci na tome polju morati doskočiti tehnološkim inovacijama i podizanjem uvjeta rada. Prema podacima Zavoda za zapošljavanje Herceg-Bosanske županije, smanjen je broj nezaposlenih. Zahvaljujući programima posredovanja u zapošljavanju, u prošloj godini posao je dobilo više od 600 osoba. Na kraju 2023. godine na zavodu je evidentirano 5632 nezaposlene osobe i taj je broj manji za 200 u odnosu na godinu ranije. Gledajući po općinama, najviše broj neuposlenih kao i do sada je u Livanjskoj općini 2148 osoba, u Tomislav gradu 1960, u Kupresu 244, u Glamuću 371 osoba, u Drvaru 724 osobe i u Bosanskom Grahovu 184 osobe. Gledajući u odnosu na isto razdoblje prošle godine, znači broj neuposlenih je negdje oko 200 osoba manje u odnosu na godinu prije. Jedan od razloga smanjenja broja nezaposlenih su mjere samozapošljavanja i zapošljavanja koje Županijski zavod provodi u suradnji s Federalnim zavodom. Programi zapošljavanja 10 programa i samozapošljavanje ili start-upovi 5 programa, znači ukupno 15 programa. Prošle godine možemo reći da je bila najbolja godina do sada po iskorištenosti sredstava od Federalnog zavoda za zapošljavanje kroz ove programe i možemo reći da je samo kroz te programe prošle godine sklopljeno 414 ugovora sa poslodavcima, a zaposleno 630 osoba. Ukupna iskorištenost tih sredstava je gotovo 4 milijuna. U izvješću o istraživanju tržišta rada anketom poslodavaca s područja županije potvrđena je velika potražnja za radnicima sa srednjom stručnom spremom. Najtraženija zanimanja koja su bila, to su upravo sa srednjom stručnom spremom, prodavači, konobari, pomoćni radnici u proizvodnji, radnici za jednostavne poslove,
Potom, po brojnosti iskazanih potreba za zapošljavanje slijede krojači, to jest šivači, bravari, call center operateri, zavarivači, vozači kamiona i autobusa, zidari, CNC operateri, stolari, programeri, građevinari. Iskazana je potreba za inženjerima, i to građevine, elektrotehnike i ekonomisti. U izvješću su navedene i preporuke kako bi se broj nezaposlenih smanjio, a jedna od ključnih preporuka je razvojna politika zapošljavanja koja uključuje suradnju svih relevantnih institucija kako bi se pratilo tržište rada, a samim time i smanjio broj nezaposlenih. Sezona je gripe, viroza i ostalih respiratornih infekcija, a zdravstvene ustanove uglavnom su pune pacijenata sa simptomima ovih bolesti. Međutim, u Domu zdravlja Orašje situacija je nešto drugačija i zadnjih se dana bilježi drastičan pad broja oboljelih od gripe i viroza. Povećan priliv pacijenata oboljelih od respiratornih bolesti u Domu zdravlja Orašje bio je zabilježen za vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana, druženja i boravka stanovništva iz dijaspore. U posljednjih tjedan dana situacija se stabilizirala i drastično se smanjio broj oboljelih od ovih bolesti, kaže dr. Igor Milošević, liječnik obiteljske medicine. Uglavnom su to bile jako izražene respiratorni virusi i infekcije, manje neki izolovani slučajevi neke gripe i upale pluća i jako dominantni ovi stomačni virusi, znači rotavirusi koji su baš bili jako zastupljeni. U posljednjih recimo 7 dana bilježimo drastičan pad tih viroza i to, tako da se sad situacija prilično stabilizuje. Unatoč smanjenom prilivu pacijenata, prilikom našeg posjeta ipak smo zatekli jednog mališana na pregledu. Ima upalu grla i malo se žali, ne može jesti i to je to, eto. Pa sam ga morala dosta. Jeste li imali već sličnih problema evo ove sezone, kako je sezona gripe i prehlada? Pa da, imali smo stomačni virus u 12. mjesecu, evo sada malo upala grla. Pacijenti su uglavnom imali lakše oblike respiratornih bolesti i stomačnih viroza, a podjednako je bila zastupljena i starija i mlađa populacija, ističe dr. Milošević. Kada je u pitanju preventiva, osim cijepljenja, preporučuje se i redovna higijena, pranje ruku, većim kolektivima za vrijeme sezone gripe poželjno bi bilo nekad i masku da se nosi i tako, onda unos vitamina, unos suplemenata koji sigurno potpomažu sprječavanju i razvoju tog nekog, da kažem, razvoja gripe. I naravno u sezoni gripe izbjegavati velika okupljanja, velika slavlja. Inače, u Domu zdravlja Orašje cijepljenje protiv gripe završeno je krajem studenog prošle godine. Ova ustanova imala je na raspolaganju 122 doze cjepiva za kronične bolesnike i 40 za zdravstvene djelatnike. Protekla 2023. godina za općinu Posušje je bila uspješna. Urađeno je nekoliko infrastrukturnih projekata, posebice na području sportske infrastrukture. Za 2024. godinu najavljeni su novi projekti. U prošloj godini općina Posušje ostvarila je niz značajnih projekata, posebice na sportskoj infrastrukturi. Stadion Mokri Dolac je nakon postavljanja reflektorske rasvjete dobio i pomoćni teren i to je najznačajniji projekt u ovoj godini, ističe prvi čovjek Posušja. Gdje smo napokon stvoreni uvjeti da igramo utakmice i po večeri, ja vidim da naša publika to iznimno voli i cijeni. Također što se tiče samog Mokrog Dolca, još smo jedan veliki infrastrukturni projekt radili dole, a to je proširenje pomoćnog terena i postavljanje umjetne trave na taj postojeći pomoćni teren kroz akciju Ostavi trak, gdje smo zajedno evo sa našom županijom, sa Središnjim državnim uredom Republike Hrvatske i zajedno s našim građanima, odnosno žiteljima, svima onima koji su pomogli ovoj akciji, uspjeli smo evo prošli tjedan zaključiti i taj projekt. Važan korak prema poboljšanju života građana predstavljao je projekt izgradnje vodovoda na području Rakitna, kao i rekonstrukcija jedne od glavnih ulica u samom središtu Posušja.
Izgradnjom kolektora u urbanoj gradskoj sredini općina nastoji riješiti problem odvodnje. U Zagrebačkoj ulici smjera Ričine prema gradu gdje imamo veliki problem odvodnje i s tim projektom ćemo nastaviti i kroz ovu godinu budući da on iziskuje velika i značajnija financijska sredstva i ne možemo ga sami već radimo sufinanciranja. Ostalo što se tiče ostalih projekata svakako bi izdvojio i dalje da radimo na izgradnju zelenih površina, da smo kroz projekte i suradnju sa prekograničnom suradnju sa Republikom Hrvatskom, odnosno njezinim institucijama radili nabavku igrališta i opreme za naše za naš gradski vrtić kao i u parku Meljakuša 3. Proračun općine Posušje za sljedeću godinu iznosi 15 milijuna i 100 tisuća maraka, a načelnik Begić najavio je nekoliko infrastrukturnih projekata koji će se raditi u sljedećoj godini. Svakako jedan od njih je izgradnja četvrtog krila osnovne škole, nove osnovne škole koju smo otvorili prošle godine i uz nju ćemo graditi novu školsku dvoranu koja će služiti za ostale potrebe, budući da jednostavno evo, nemamo, kažem, imamo nekoliko dvorana, imamo gradsku športsku dvoranu ovdje, međutim zbog gimnazije i srednje strukovne škole i osnovne škole jednostavno još nam je potrebna bila jedna dvorana, tako da smo osigurali za sljedeću godinu nekih 700 tisuća konvertibilnih maraka. Jedan od projekata koji je planiran jeste i izgradnja autobusnog kolodvora kojeg ova općina nema, ali i nova tržnica u gradskoj jezgri, to prema europskim standardima. Gdje bi konačno riješili problem te naše starije pijace i ljudi koji prodavaju stvari na kružnim tokovima i ugrožavaju, kaže, svoju sigurnost, a ovdje imat ćemo jedan adekvatan objekt za te njihove potrebe. Svakako, jedan od velikih projekata koji je planan u sljedećoj godini izgradnja kolodvora, gdje smo dobili isto tako osigurali jedna određena sredstva, taj objekt koji nam je neophodan, o kojem pričamo puno godina i nadam se da ćemo početi s njegovom realizacijom. U tijeku je izgradnja logističkog centra kao i završetak izgradnje kanalizacijske mreže. Begić dodaje kako su financijska sredstva osigurana, nego je teško pronaći izvođače radova kako bi se svi projekti završili u predviđenom roku. U susretu prvog kola B skupine Europskog rukometnog prvenstva reprezentacija Hrvatske je u Mannheimu pred 13.293 gledatelja sinoć deklasirala Španjolsku sa 39-29. Treba li uopće govoriti da su hrvatski rukometaši bili prezadovoljni igrom i uvjerljivom pobjedom? Da, prelijepi osjećaj. Ponavljam već, stvarno sam ispunjen sam, presretan sam i ponosan sam zbog cijele ove naše mladeži kako su odigrali. I da ne uđeš na teren nikako, da ne odigraš jednu minutu, prelijepo je gledati stvarno kako lete, kako se bore za svaku loptu. Ono što smo dogovarali, to smo i prenijeli na teren i jednostavno takva kemija se rodila između nas posljednjih dana da to smo danas pokazali i mi smo vjerovali u ovo. Možda ne na ovoliku razliku, ali smo vjerovali da možemo dobiti Španjolce i ako Bog da, ove ostale dvije utakmice da prenesemo bodove dalje. Mogu samo reći, počelo je na tribinama fenomenalno, pa se onda odrazilo i na teren, tako da evo, presretni smo, šta reći, svako ko je ušao praktički je dao svoj doprinos, svi su odigrali jako dobru utakmicu. Tako da, evo, ne trebamo samo previše dizati euforiju, trebamo ostati na zemlji, imamo još dvije utakmice u grupi i nadam se da ćemo, ako ovako budemo igrali, ne moramo se nikog bojati. Evo, ja bih se prvo želio zahvaliti ovim navijačima, ovo je nešto nestvarno bilo, nosili su nas cijelu utakmicu i hvala im, stvarno su nam bili ova vjetar u leđa. A što da kažem, evo, mislim, mi smo isto bili malo neka nervoza je vladala, nismo znali kakvi smo. Španjolci kao Španjolci uvijek neugodni, uvijek nezgodni. Prva utakmica, malo nervoze, ali evo, mislim da smo ušli kako treba. Pristup je bio najvažniji od prve minute i to odradilo cijelu utakmicu. Toliko u dnevniku. Hvala na izdvojenom vremenu. Doviđenja.